Za nju je oduvijek ispravan izbor bila medicina. Kako kaže, nije postojala niti jedna druga opcija. Što se pak specijalizacija tiče, privlačile su je mnoge, pa je tako završila njih 3. Nakon 4 godine rada na klinici za pedijatriju završila je internu medicinu, subspecijalizirala nefrologiju i potom intenzivnu. Kasnije kako je put krenuo u sasvim drugi odjel i na drugoj funkciji, jel da? Onda sam još završila edukaciju i specijalizaciju iz intenzivne medicine kao jedan zajednički dio koji se nalazi i u internoj medicini, naravno i u anesteziji koja je opet sasvim jedna druga specijalizacija, ali i dobar dio hitne medicine je najvažniji na neki način. Dio hitne medicine je zapravo intenzivno liječenje životno ugroženih bolesnika. Zbog prirode posla, stresa, mnogi hitnu medicinu kao struku zapravo i ne ocjenjuju toliko atraktivnom i privlačnom, ali vi se s tom tvrdnjom ne slažete. Ovo je jedna veoma šarolika, bogata medicina koja neposredno, znači ovo je jedna od struka koja zaista neposredno pomaže pacijentu. Gdje neposredno se život ili spasi ili ne. Naravno, mnogo puta se niti ne može, da se krivo ne shvati, ali svoj učinak vidite odmah i neposredno. I tu je to jedno i stručno zadovoljstvo, izuzetno stresna, jer odluke treba donositi u jednoj kaotičnoj sredini. Gdje su često suočeni sa situacijama u kojima moraju brzo donositi odluke, razmišljati puno i djelovati brzo, raščlanjivati koji su slučajevi prioritetni, što je vrlo naporno, ali ističe doktorica Martina, vrlo izazovno i privlačno. Tako da je meni ta specijalizacija i taj posao za mladog čovjeka, mislim, veoma atraktivan. Ono gdje se mi razlikujemo, možda za razliku od vanjskih nekih država i institucija, gdje bi taj posao onda sa nekim beneficijama. Hitna medicina mlada je struka i ističe pročelnica Pavletić, privlači veliki broj specijalizanata i specijalista, najveći u Hrvatskoj. Njih je trenutno oko 15 iz svih županija koji su za edukaciju izabrali objedinjeni hitni bolnički prijam koji postoji više od 35 godina, a na čijem je čelu upravo ona. I to već 5 godina, a sada joj teče drugi mandat. Kao pročelnika u opseg posla spada zapravo vođenje samog odjela, od nabave, financijskog poslovanja, organizacije same službe koja je veoma, uvijek kažem da u hitnoj medicini imamo red u kaosu, znači kaotični nered, znači mi nikad ne znamo s koliko pacijenata, kakvih pacijenata, koliko će čega biti i tu jedna organizacija mora biti jako posložena. U ovom hitnom traktu organizacija se vidi na svim stranama, posebice u vrijeme pandemije virusa. Mi smo ulazno mjesto za sve hitne pacijente. Znači, mi imamo naravno kliniku za zarazne bolesti, imamo kliniku za anesteziologiju, ali svi hitni pacijenti i sve sumnje na moguću koronu prelaze preko našeg odjela i to ovog na Sušaku. S obzirom da je to novi odjel i kapaciteti su mu veći, prostorno smo se tu mogli na taj način reorganizirati. Podijelili su odjel na infektivni i neinfektivni dio, prostorno i sa djelatnicima kako bi pazili na proboj koronavirusa. 3 su kategorije obrade takvih pacijenata, ovisno zahtijevaju li i bolničko liječenje. Onda oni ulaze u samu prostorni dio infektivnog dijela, koji nam je opet podijeljen na 2 dijela gdje imamo više za životno ugrožene pacijente i za one koji nisu životno ugroženi, a za pacijente kojih se već na samoj trijaži i prema mjerenju vitalnih parametara općeg stanja zaključi da oni ne zahtijevaju bolničko liječenje, onda imamo sam šator ispred hitnog gdje radimo testiranje. Puno je toga čime se ova pročelnica može ponositi, jer je i na funkciji na kojoj ima moć mijenjati stvari. A ono što smo najviše napravili zadnjih 5 godina je zapravo projekt novog hitnog objedinjeničkog bolničkog prijema, s kojim se stvarno jako ponosimo. I jedna velika količina mladih ljudi koji su na edukaciji iz te nove specijalizacije. S obzirom na spomenuti stres i naravno pravovremenu reakciju, koje biste istaknuli da su najljepše strane vašeg posla? Efekat tvog djelovanja i tvog liječenja, odnosno ne samo liječenja, nego općenito. Mi smo tim od medicinskog, zdravstvenog i nemedicinskog osoblja. I tu treba u tom kvalitetan timski rad jedino može rezultirati jednim kvalitetnim rezultatom, što je zapravo za pacijenta najvažnije, a to je da je on zbrinut adekvatno.
Komunikacija, zajedništvo i timski rad, to je najljepša strana ovog posla kojeg pročelnica Pavletić njeguje u svom pristupu pacijentima i vođenju ovog objedinjenog hitnog prijama za koji ima puno želja, a sudeći po dosadašnjim rezultatima sigurno će ih i ostvariti.